Miro Grabovac. Zahvaljujem, gospođo Krišto. Gospodine predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora, članovi predsjedništva glavnog vijeća HNS-a, kolegice i kolege izaslanici, uvaženi gosti i uzvanici. Sve vas skupa pozdravljam, moje ime je Pero Previšić i obnašam dužnost gradskog vijećnika u gradu Čapljine. Po pitanju izvješća o radu HNS-a za protekli period želim iznijeti svoje mišljenje i stavove. Na početku postavljam pitanje sebi, a i svima vama, da li je našem narodu danas nešto bolje u odnosu na 2019. godinu kada je usvojena ova deklaracija? Moj odgovor je da nije. Čak što više, puno je gore. Manje nas je za skoro 50.000, nepotizam, korupcija, kriminal, revanšizam u vlastitim redovima nikada nije bio veći. To su najbitnije stvari radi kojih veliki broj našeg naroda napušta stoljetna ognjišta, odlazi u druge zemlje da bi preživjeli. Temeljni dokument koji smo usvojili na 8. zasjedanju HNS-a jeste deklaracija. Kao takva trebala nam je biti misao vodilja i putokaz u proteklom periodu. Počet ću sa člankom 5 usvojene deklaracije zaštita digniteta Domovinskog rata, te citirati dio teksta. Temeljne vrijednosti Domovinskog rata su sloboda, vladavina prava, mirotvorstvo sa nacionalnom ravnopravnošću i poštovanje prava čovjeka u skladu sa temeljnim načelima pravednosti i građanske solidarnosti u okviru materijalnih mogućnosti osigurati svim hrvatskim braniteljima, obiteljima, poginulim i stradalnicima Domovinskog rata punu zaštitu, dostojanstvo i skrb. Sada želim iznijeti činjenice te upitati sve nas, a napose vas, kolege iz predsjedništva HNS-a, u odboru za branitelje pri glavnom vijeću HNS-a te ministra za branitelje HNŽ-a, šta smo to uradili po ovome pitanju? Posebna skrb bi se trebala odnositi na stradalnike Domovinskog rata, obitelji poginulih hrvatskih branitelja, kao i sve one zaboravljene branitelje. Mnogi naši očevi, sinovi, braća su bez razmišljanja 90. godina stali odbranu naših stoljetnih prostora, za razliku od mnogih koji i danas sjede ovdje te u velikoj mjeri vode hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Danas ti branitelji traže mrvice da prežive, a to ne mogu dobiti. Usvajate i glasujete za štetne zakone o dopunskim pravima branitelja, štetne za pripadnike HVO. No da se vratim na deklaraciju i potkrijepim te primjerom iz jedne lokalne zajednice iz koje dolazim. Kolegice i kolege izaslanici, u Čapljini je od 1.8.2016. godine ukinuta svaka pomoć u radu stradalnicima Domovinskog rata, to jest najčasnijim udrugama proisteklim iz Domovinskog rata. A to su HVIDRA, Udruga udovica Domovinskog rata, te Udruga djece poginulih branitelja. Od strane u to vrijeme načelnika, a danas gradonačelnika Čapljine. Pravi razlog samovolje ukidanja novčane potpore u radu navedenim udrugama je taj što predsjednici tih udruga nisu partijski članovi. Danas je, kolegice i kolege zastupnici, točno 1768 dana, skoro 5 godina od kada ove udruge od strane lokalne zajednice nemaju nikakvu potporu u radu. Ono što treba posebno istaći na ovom saboru HNS-a je to da se primjerice svih ovih godina uplaćuju sredstva za pomoć u radu JOB-u, jedinstvenoj organizaciji boraca Armije Bosne i Hercegovine, ponovit ću, jedinstvenoj organizaciji boraca Armije Bosne i Hercegovine, a dio tih sredstava su uplaćivane za snimanje filma Herceg Bosna Zločin i kazna. Valjda ne trebam posebno naglašavati da su dijelovi tog filma korišteni kao dokazni materijal kako bi se dokazala krivnja našim uznicima u Hagu. Trebam li naglašavati kako su te haške presude završile? Ako ovo nije primjer veleizdaje hrvatskih nacionalnih interesa, onda ni sam ne znam šta je. Osobno sam 7 puta pisao na ovu tematiku predsjedniku Hrvatskog narodnog sabora, članovima predsjedništa Hrvatskog narodnog sabora. Znate šta su uradili kolegice i kolege izaslanici? Jedno veliko ništa. Ispravite me ako to nije tako.
nisu dostojni niti održati sastanak sa predstavnicima HVIDRA-e koja broji 350 članova. Ništa po tom pitanju nije uradio ni odbor za branitelje pri glavnom vijeću HNS-a kao ni resorni ministar. Bitno je očito bila zaštita partijskog kolege. Od koga smo mi, gospodo, majorizirani i ugroženi? Mi ni u svojim redovima ne možemo riješiti temeljne stvari na koje nas obavezuje usvojena deklaracija. Citiram kraj, zadnji pasos deklaracije, koja glasi: mi, legitimni predstavnici hrvatske političke volje u Bosni i Hercegovini, ovu deklaraciju usvajamo kao čvrstu obvezu nama i tako dalje, kraj citata. Čemu, gospodo, uopće donošenje rezolucije kada ni temeljne vrijednosti deklaracije nismo u stanju sprovesti u našim, to jest u vašim redovima? I na kraju, kolegice i kolege izaslanici, ja volim ovu zemlju, to je moja domovina, ali mrzim ovu državu zbog ovakvih političara, a posebno koji dolaze iz mog naroda, koji se bore samo za svoje osobne interese. Hvala vam lijepa.